Otkako je prije mjesec i pol porodila malog Henry Charlesa, Oskaroku Rachel Weiss muža, redatelja Darena Aronofskog, muče slatke roditeljske brige, ko na primjer prošlog je vikenda. Aronofski probao bez uspjeha montirati stolac svoga sina na sjedalo strašnije novog džipa. Na kraju je pozvao u pomoć jednog rođu s kojim je zajedno oko sata montirao stolac, dok je Rachel sa sinom na rukom čekala ga u njihovoj kući. Pa na dvore kada je izišla, odoljeti kušnji nije mogla, šalila se njihovoj spretnosti.